estamos bom igual. Oh, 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 propleli nas bogovi, napali nas dušmani, ali još su nam agori vreli po nas krajišti. Primili smo i tegle, i tople kuće sadiće, nahranili smo gladne, liječili smo bolestne. Oh, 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 i uzeli smo oružje, da obranimo domove, da vratimo slobodu i one dane radosne. Zato obilježavamo ovaj datum i sve druge datume. Ja se zahvaljujem čitanju pripadnicima ove čete na pokazanu hrabrosti, odlučnosti i želim im puno dugo živi. Sretni, naravno, da mi budemo međusobno jedinstveni. Nakon 20 godina lijepo se okupi i ponovo je obiraš uspomene na ratne dane i obilješ ovaj datum. Ovo je pozitivna stvar da se borci dalje slažu, da su smetsovi odnosi na zavidnom nivou. Kad nam dobrom su zadoše, a loše sa čestići crne duše četnike. O, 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 neće dugo proteći, slobodu ćemo vratiti, i Ljiljani će opet kao nekad svetati. Na samom početku dolazi do formiranja jednog voda, a na zagledavanje i razvijanje same situacije u cijeloj Bosni i Hercegovini, na predlog kriznog štaba opštine Čazi, dolazi do formiranja. Otišao je, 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 otiš
detinjstva kada bi se sjetio, kao ptica opet bi poletio, jednim plavim očima, u davnica zimskim noćima. Prvu sam ljubav u tebi grade našao, na starom zidu s drugovima maštao, volio, patio i gubio, i samo tebe ljubio. Svoju dušu svima si poklonio i bit ćeš uvijek lijep i mlad.